Koliko si i ti jedan od roditelja koji želi dati više, koji želi osigurati da stvara najbolje temelje za razvoj svog djeteta, ali i one koji si želi olakšati svakodnevicu jer roditeljstvo vrlo često nije nimalo lako. Dobrodošao si u ovaj podcast, mjesto za lakše roditeljstvo i bezbrižnije djetinstvo. Ja sam Tanja i jako se veselim što sam na ovom putu s tobom. Pozdrav, dragi moji ljudi. Za početak, samo da kažem, kada mislite kako je kod drugog trava zelenija i lako on ili ona kad, naravno da ti tako odgajaš kad, evo upravo snimam ovaj podcast s djetetom na meni koje doji. Tako da ako čujete kakve zvukove, da znate da je to moje djete. I ovaj podcast snimam totalno bez plana, uh, u smislu da nisam sada planirala snimiti, no kako sam se baš zapričala sa svojom dadeljom vezano za jednu temu, rekoh, mislim da je sad pravo vrijeme da snimim par riječi o tome. Često čujemo, vjerojatno vi, uh, možda ste i vi to sami sebi i drugima rekli, a često čujem i ja, Izave poput, uh, ali ne možeš sa svakom djecom na lijepo, ne možeš uh, uh, koristiti svjesno roditeljstvo i poštujući odgoj, sa svom djecom jer neka jednostavno zahtijevaju da si grublji, da im čvrstu granicu postaviš u smislu ne poštujuću nego samo čvrstu, da ih stisneš, da ih kazniš jer drug će ne nepo... Znači kada to izjavimo mislimo aha da, tuđe djete je lakše za odgojit, nju sluša zato što je dijete takvo, ona ni ne treba kazniti, ona ni ne treba vikati jer nju dijete sluša. I onda baš sa svojom dadeljom radim refleksiju na, na temperamente svoje djece. Kada malo pogledam znači jedno dijete koje je hipersenzitivnije, koje jako puno vrišti, jako brzo upadne u nekakav tantrum, puno toga uh, mu smeta. I da, iskreno, jako, jako me trigerira to vrištanje, jako. I ne uspijem svaki put razumjeti to svoje dijete i reagirati na na njegove istinske potrebe jer sam trigerirana jer je nešto odnosno okinut ako ćemo hrvatskim jezikom zato što se u tom trenutku digne neka moja trauma, neko moje iskustvo gdje ja e, možda nisam mogla izraziti svoje emocije, biti ekspresivna na najvi, na najprirodniji mogući način. A djeca jesu jako ekspresivna dok ih ne zašutimo. I kad tako gledam ja to svoje dijete mogu kažnjavati svaki dan jako puno puta. Jako puno puta. Jer odgajati takvo dijete nije uopće lako. S druge strane, moje drugo dijete je ono u fazi e, ne, ali u fazi u, u, u kojoj, ne samo fazi ne, koja je klasična za tu dob, u, jer moje prvo dijete uopće nije bilo u takvoj fazi, u smislu da ne smije ga tata pogledat, ne smije ga dadilja pogledat, sve je krivo. Ako mu doneseš krivu čašu, on ju baci sve prolije. Um, ne, on mora otvoriti vrata. Zašto si ti otvorila vrata i, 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 ok, onda zatvoriš, pa ako on otvori, a uh, on otvara pola sata, ti nosiš 35 vrećica, ako onda ti otvoriš gotovo tantrum, ti imaš 39 vrećica, moraš i njega uzeti na vrh zgrade i tako dalje. Znači, toliko toliko zahtjevan temperament ponašanja, kako god to nazvali, da definitivno mogu vikat svaki dan 95 puta, mogu ga kazniti svaki dan, mogu ga lupiti po guzici svaki dan ili dat šamar ili što već se koristi za odgoj. Mogu, jer moje dijete i moja djeca nisu ona koja ne potaknu u meni i bijes i svakakve neke emocije, kao i vaša ili tuđa djeca, nego samo je stvar da ja preuzimam odgovornost za te svoje emocije. Znači, djeca imaju određeni temperament, imaju da mogu imati lakši ili teži, ali evo primjer, definitivno, kada pogledam malo bolje, moja djeca imaju taj teži. I već sam bila prije davala, mm, mislim da sam pisala newsletteru, o tome kako moje dijete moje starije dijete kako je reagiralo i tada sam prvi put vidjela kada nisam bila poštujuća kada sam bila gruba kada uopće nisam vidjela njezino iskustvo kako je to dijete reagiralo to je borba ako ja reagiram na taj način dijete vraća ja opet dijete još više vraćam jer, jer želi očajnički njegov mozak želi vidi me vidi me vidi mene vidi emocije, pokaži mi da ti je stalo. Znači što više smo grublji, što manje vidimo ono što je ispod ponašanja i što manje možemo odgovoriti na njegove konkretne potrebe i emocije, to dijete više vraća. Ili ako smo pregrubi i ako imamo dijete koje po prirodi je više onako želi udovoljiti drugima, onda će se povlačiti u sebe, ali onda Ponovno imamo posljedica velikih. Dakle, na vlastitom primjeru sam vidjela kako to moje podnavodnike lako dijete jer ga je lako odgajati, reagira i kako odjednom se vidi taj teški temperament kada ja postupam na nekakav nepoštujući grublji način roditeljstvo je jako zahtjevan posao zato što smo u njemu i to sam vjerojatno sto puta već rekla i sigurno se sto puta čuli kod mene u njemu smo cijelim svojim bićem sa svim iskustvima prošlim sa svim stresovima danas i, i djeca nas najviše okidaju i u principu sigurni smo u njihovu ljubav i onda si damo oduška da sve ispucamo van i to je tako oni su manje moćni ovisni su o nama i izbacimo sve na njima što nikad ne bismo na partneru susjedu šefu i prijateljima i toga trebamo biti svjesni u trenucima kada, se, kada funkcioniramo s našom djecom kada živimo s njima i kada smo u odnosu s njima i stvarno razumijem svakog roditelja koji pomisli da ja, ja moram kazniti svoje dijete jer nisu sva djeca ista moje dijete zahtijeva kaznu moje za, dijete zahtjeva tu nekakvu čvrstinu i autoritarnost no činjenica je da što smo mi više autoritarni što manje možemo u određenoj situaciji reagirati na ono što je ispod ponašanja i slat djetetu poruku ti vrijediš ti si voljen i ovo ponašanje nije ok i ja ću te poučiti kako regulirati svoje tijelo, kako kontrolirati samog sebe i pokazat ću ti što je dobro, a što nije dobro. Ali ne kroz bol i ne kroz odsustvo ljubavi. Tek tada naše dijete može učiti zbilja sve ono što želimo, empatiju, moral, altruizam, samokontrolu, znači da naprave pauzu između emocije i potrebe i ponašanja na van sve to uče tako da i mi to modeliramo. A kada mi kažnjavamo, kritiziramo, vićemo, tada mozak djeteta signalizira da je ono u opasnosti i onda reagira, pokazat ću ti, pokazat ću ti da me vidiš, vidi me, pokaži mi da vrijedim, pokazat ću ti da sam u pravu, želim imat moć, želim da me poštuješ. I tu se javlja još više nepoželjnih ponašanja, a onda mi mislimo moram ga još jače stisnuti. Ali to su naše automatske i primitivne reakcije. To isto, to, to radi naš primitivni mozak jednako kao što kod djece radi primitivni mozak. Samo što je stvar da kod njih onaj racionalni dio mozga, prefrontalni korteks, nije dovoljno razvijen da, mo, da se može kontrolirati, a naš je ili bi trebao biti i preuzeti ponovno odgovornost za te svoje emocije i svoje reakcije. Tako da kad god pomislimo da je nečije dijete lakšeg temperamenta, lakše i ne zahtjeva grubost, ja osobno mogu reći da moja djeca imaju takve temperamente da ja mogu biti gruba i kažnjavati svaki dan jako puno puta. Ali time što sam odabrala preuzimati odgovornost za svoje reakcije i svoje emocije i u, i u reakcijama prema ponašanju svoje djece, odabirat pristup koji gleda o, na, nji, na ono što je ispod tog ponašanja jer ponašanje je samo pokazatelj što mom djetetu treba to što sam odabrala postavljati granice ponašanju nikad emocijama to što sam odabrala postavljati granice i voditi svoju djecu i svojim primjerom ih poučavati svemu onome što želim od njih time zapravo izvlačim ono najbolje iz njihova temperamenta time ne izvlačim ono najgore time ne izvlačim da to moje hipersenzitivno dijete reagira non stop jer kad ja reagiram ne to moje dijete kao da izvadi kanđe i tu onda mogu reći treba jače isto treba treba kasnije treba jače ali hm, možda i ne možda mogu pogledat ok činjenica da me toliko okida trenutno to vrištanje i ok, sad ne mogu biti tu za to moje dijete, ali ajde da, da smirim najprije sebe, da izreguliram sebe i pokušat ću biti tu za to moje dijete najbolje što mogu, a kasnije ću i razgovarati s njime, ispričat se i tako dalje. I naravno poučiti moje dijete što je ok, a što nije. Odabirom takvog svog pristupa moja djeca se manje opiru. Znači ne izazivamo one najgore dijelove njihovog temperamenta, već one najbolje. Kada svojim postupcima, kao što sam sve prije navela, razvijamo njihovu samokontrolu, emocionalnu inteligenciju i tako dalje, onda oni mogu puno bolje regulirati sebe naravno još uvijek uz pomoć od nas ali puno bolje mogu vidjeti u sebe i onda možemo doći do toga da nam dijete sa nekoliko godina kaže evo evo primjer i onda ja se smijem sa svojim suprugom kažem bože pametnije je od nas imala sam to priznanje Okida me jako to ogromno vrištanje uh, baš jako i nisam uspjela biti u svom najboljem svjetlu sinoć i kada smo legle u krevet ja pitam um, šta misliš šta možemo napraviti kad, kad tako odlučiš jako vikati i derati se, a ono devet na večer je, svi spavaju, ne znam šta možemo napraviti. A moje dijete kaže, kad god se ja derem, vi me samo zagrlite. I ja onako gledam, a to je već moje dijete reklo jednom, možda i dva put, i uvijek si mislim, joj bože, kako može biti dijete pametnije od tebe, Tanja, daj se sjeti koliko god da ti je teško da nije to dijete demon u tom trenutku nego treba roditelja da ga regulira znači treba prisustvo treba zagrljaj zato što je njegovo tijelo u apsolutnom disbalansu i ne može doći u balans dok ti ne središ sebe i pružiš mu pomoć da se regulira uz pomoću tebe ako samo to uspiješ osvijestiti u tom trenutku sve će prestati u roku od minute i ponovno nas je podsjetila treba mi zagrljaj treba mi zagrljaj kada, sam, kada se ponašam kao vražičak treba mi zagrljaj dakle to su sve nekakve vještine koje naša djeca razvijaju upijajući naš odgoj naše postupke naše funkcioniranje svaki dan i to samo dajem taj primjer da, da vidimo kako svaka naša mikro reakcija svaki naš mikro postupak dovodi do toga da imamo dijete koje ne treba stisnuti koje ne treba kazniti ali ne ali ja razumijem koliko to može biti frustrirajuće i teško i zato sam ja tu zato postoje edukacije koje osmišljavam na način da gledam okej okay tu roditeljima treba ok ovo je teško Aj, ajde, ajde da im pomognem da, da stvore jednu cjelovitu sliku jer kada hvatamo samo fragmente apsolutno nije moguće znači netko ti kaže daj djetetu izbor a ti mu daš izbor i ono ne reagira e taj vaš poštujući odgoj ne pali <laughs> znači um, odgoj je toliko satkan od, od toliko mrežno povezanih stvari nije uvijek onako pravocrtno uzrok posljedica nego je to sve toliko mrežno povezano da je nemoguće uh, upijat fragmentirano informacije i dobit nekakav rezultat koji nas neće baciti ponekad u očaj evo nadam se da sam danas malo objasnila da, da nije kod susjeda trava zelenija i koliko uh, naš odgoj uh, izaziva uh, one bolje ili one gore Djelove djeteta u nama. Činjenica je da kakav god temperament dijete imalo. Ok, činjenica je i da se neka djeca više zatvaraju sebe od straha od kazne i od gubitka ljubavi. No, no, s obzirom da im mozak nije dovoljno razvijen, djeca uglavnom reagiraju u afektu snažno, glasno, opiru se. Što se mi više opiremo i pokušamo im ih naučiti pameti, to više oni vraćaju nama to je zato ponavljam što im mozak signalizira ja nisam siguran. I možemo odgajati tako da im šaljemo poruku siguran si i ovdje su granice. Definitivno možemo jer i i to ne znači popuštanje jer nije nam cilj da su djeca uvijek sretna. Ne mi, mi ne želimo odgojiti sretnu djecu, mi želimo odgojiti otpornu djecu. Ta djeca će biti sretna ali kad nisu sretna će znati što i kako s time neće ih to pre, preplaviti. Znači, to je cilj. Dakle, kad mi postavimo granicu, apsolutno je da će moje dijete vrištati možda će biti u tantrumu dva sata zato što sam postavila nekakvu granicu evo da ne može jesti sladoled. I to je ok ako sam ja u tom tantrumu s tim djetetom, jer nisu emocije problem, nego je problem kada je dijete u tim emocijama samo. Tako da, ljudi moguće je, moguće je i tu sam uz vas znam koliko je teško uz posao, uz kućanstvo, uz tisuću toga današnji život na, na, današnji način života je toliko brz i sama se nađem ono u, u situacijama da gorim ali ako postavimo nekakve temeljne standarde u odnosu prema djeci zapravo mi rastemo mi scjenjujemo sebe jer što smo manje mi svjesni sebe i što mi imamo više nekakvih rana to manje možemo pružiti djeci bezuvjetnu ljubav koja naravno ponavljam uključuje granice i što više mi možemo mijenjati taj pristup prema svoje djeci, to zapravo mi više cijeljujemo sebe. I to je ono što polaznici mog programa Samopouzdani roditelj, ali i drugih edukacija kažu, ja učeći sve ovo što ti radiš, ja sam toliko promijenila i sebe. Znači oni meni više ni ne pišu o svom djetetu, koje je naravno da je reagiralo na tu promjenu pozitivno, ali svjesni su, wow, koliko sam ja bolja i sebi i drugima, koliko sam ja razvila sebe, koliko sam ja osvijestila sebe. Jer kada svojoj djeci možemo davati ono što je nama nekada trebalo, tada um, iscijeljujemo sebe. Eto ga, nadam se da vas ostavljam motivirane, sa dubokom vjerom u sebe i u svoje mogućnosti i u bezuvjetnoj ljubavi. To ne znači da nećemo griješiti, jer svi grešimo svaki dan, ali namjera je ono što čini promjenu. Puno pozdrava!